ne samo da ćemo imati ledeni park, nego ćemo imati bogati program i kulturni i umjetnički i za djecu i za odrasle. Stoga evo poziv svim našim građanima i svim našim gostima i svim koji nas slušaju i gledaju da dođu u naš ledeni park koji će krenuti u subotu od 17 sati. Već imamo bogati program i naše tradicionalno paljenje adventske svijeće, prve adventske svijeće u 17.45, a nakon toga vas čeka puno zabave, puno druženja i onoga zbog čega je ovo najljepše doba u godini poznato, a to je vratimo se našim prijateljima, našim obiteljima i u ovo najljepše doba u godini provedimo na najbolji mogući način. Zato su se pobrinuli mnogi, imamo brojne partnere i od njih očekujemo veliku pomoć, a partneri u ovom našem ledenom parku ove godine je naša OTP banka koja je sponzor radosti. Tako sama riječ govori, u ovom divnom parku možete ćete uz svoje najmilije uživati, družiti se i uploviti u najljepše doba u godini.